Pozdrav iz Dentelija. Ja sam doktorica Martina Karlo i danas pričamo, govorimo, raspravljamo o Olonforu. Olonforu, Olonsixu. To je pitanje s kojim pacijenti često dođu. Sa toliko informacija sa interneta, toliko informacija od prijatelja ko je radio, netko nije radio, iskustva ovakva, onakva. Ja ću danas pokušati dati odgovore na jedan jednostavan način, tako da pacijenti razumiju i da im je što je jednostavnije odlučiti se na takav zahvat. Znači, Olonfor u najjednostavnijem svom obliku znači da sve što imate u jednoj čeljusti, sav uradak, stavite na 4 implantata. I to je većinom situacija kada ili nema zubi uopće, ili i tih nekoliko zubi što je ostalo nakon snimke, CBCT, rendgenske snimke, doktor, kirurg ipak ga odluči zavaditi. U tom slučaju, što je potrebno? Potrebno je na 3D, odnosno na CBCT-u, vidjeti da li ima dovoljno kosti, da li ima širine, da li ima visine, da li je potrebna augmentacija kosti, odnosno nadoknađivanje te kosti, da bi se uopće mogli staviti 4 implantata. Kada stavite 4 implantata, 2 ravna, 2 kosa, koja je razlika između Olonfora i Olonsixa? Na 4 implantata možete kao finalni uradak dobiti 10 zubi. A na Olonsixu, na 6 implantata, možete dobiti 12 do 14 zubi. Zašto? Na 4 implantata, na 4 stupa, možete samo određeno opterećenje staviti. I to je većinom dovoljno u situacijama kad ljudi nemaju široki osmih. Naprimjer, ja, da dođe situacija kako se široko smijem, ja bi trebala staviti minimalno 6 implantata. 6 implantata kada se stavlja, u velikoj većini slučajeva, to onda znači da je potrebno dodatni operacijski zahvat, takozvanog sinus lifta, odnosno dizanja sinusa da bi se mogli postaviti još jedan i drugi implantat sa strane. Upravo iz tog razloga se pacijenti češće odlučuju na Olonfor da bi izbjegli dodatne operativne zahvate. Naravno, i trošak je manji kako se radi o manje implantata i o manje kirurških zahvata. U većini slučajeva kirurg pokušava te implantate opteretiti kad ih stavi. Što to znači? To znači da pacijent unutar 24 do 48 sati dobije privremeni fiksni rad. Fiksni rad znači da je to plastični privremeni most koji se zavida na implantate i s time on čeka sljedeća 4 do 6 mjeseci, već ovisno o tome što kirurg kaže, nakon operacije. U rijetkim slučajevima može se dogoditi da je kost od pacijenta premekana, nekvalitetna, da su rane nakon vađenja prevelike i da tek u prvoj fazi ide ili samo augmentacija, odnosno samo nadoknađivanje kosti, da bi u sljedećoj fazi imali savršenu podlogu za stavljanje implantata, tako da ćete onda imati 3 posjeta umjesto 2, a kao privremeno rješenje je proteza. Ali to je samo za tih nekoliko mjeseci dok čekamo. Pacijentu to obično bude teško prihvatiti, jer nositi protezu nakon operativnog zahvata nije lagano, ali jednostavno ponekad što se mora se da bi došli do krajnjeg cilja koji onda ipak je fiksan. Taj fiksni rad na kraju može biti po izboru doktora i pacijenta. To može biti fiksni most od titan cirkona, to može biti titan kompozit, to može biti metal keramika. Zajedno sa pacijentom odlučimo ovisno o njegovim preferencama, o financijama i o situaciji ustima. Jer ponekad ovisi što imate i u suprotnoj čeljusti. Ponekad ovisi koliko mjesta imate i tako dalje i tako dalje. Ali to je nešto što vas ne treba toliko zamarati. Uvijek u razgovoru sa svojim stomatologom i kirurgom, operaterom ćete izabrati najbolje rješenje za vas. Pacijenti obično pitaju što očekivati, da li bolove, da li oteknuća i to kao i sve drugo u medicini je uvijek individualno, kako će tijelo reagirati. Mi sa naše strane pokušamo spriječiti da se to dogodi dajući medikamente koji mogu smanjiti oticanje, upalu nakon, ali da u ponekim slučajevima može se očekivati da tijelo odreagira nekakvom, nisam htjela reći upalom, nego zapravo oteknućem kao cijeljenjem. Znači, kad vi oteknete nakon operativnog zahvata, to je zapravo vaše tijelo šalje stanice na to područje da zacijeli to mjesto operacije. Tako da sve je to prolazno, sve je to nešto što traje nekoliko dana, po našim iskustvima maksimalno tjedan dana. A što se tiče bolova, samo
nakon operacije možete osjećati određene bolove, ali ništa što nekakav analgetik ne može riješiti. Za vrijeme operacije ste uvijek u potpunoj bezbolnosti. Tako da All on 4 uvijek i svagda i mislim da je to neko moderno rješenje koje će većini ljudi nakon određene dobi trebati. Jedno od najvažnijih pitanja smo zaboravili, a to je da li možemo jesti sa privremenim radom nakon ugradnje implantata All on 4. Odgovor je da, ali s oprezom. Pacijenti moraju imati na umu da je to privremeni rad plastični, a plastika kao i svaka druga može pod nekim opterećenjem i pod jako krutom hranom puknuti. A uistinu je važno da prvih nekoliko mjeseci te integracije implantata da ne pukne rad, da ne moramo odvidavati, da ne moramo skenirati i raditi novi rad. Tako da na pacijentu je stvarno da tih nekoliko prvih mjeseci pripazi, jede mekšu hranu, iskušava, vidi gdje su granice i naravno najvažnije higijena kako privremenog rada, tako i trajnog rada, ali to je nešto što pacijent vrlo temeljito prođe sa našim higijeničarkama, upute, način i da bude samostalan u tome i uspješan. Otišao sam u kino, poluprazno kino, poluprazan ja, a sam